Mogu zamoliti nešto, molim vas? Dajte, molim vas, možete li me odvesti samo do pjece, to je ovih 30 metara prema naprijed, molim vas. Hajde, molim vas. Zašto ja ne mogu raditi sve što mogu raditi drugi? Zašto moram učiti puteve bijelim štapom? Zašto ne mogu voziti bicikl i tako dalje? To su stvari koje su mi se motale po glavi. Ja neću nikad zaboraviti svoju osnovnu školu. Da u 8 godina osnovne škole nisam išao s đacima na ni jedan izlet, ni na jednu jedinu ekskurziju. To nikad neću zaboraviti, iako je prošlo 20 godina od toga. Zaposlili su me eto iz ljudskosti, imam hendikep, a sigurno i dobra reklama. Ujutro se dižem otprilike između 15 do 9 i 9.00. Pa nešto doručkujem, odem šetat na Marijan, malo po rivi. Bili ljubazni me samo odvesti do ove glazbene škole, ovdje gdje je glavna pošta, molim vas. Aj, molim vas. Ovo je već drugi posao kojeg sam dobio zahvaljujući Facebooku. Moja ideja da šaljem ljudima zahtjeve za prijateljstvo i u zadnje vrijeme se fokusiram samo na to da ljudima šaljem zahtjeve koji su iz Splita, iz stroge okolice Splita. I ako mi treba neka pomoć za prijevoz, za pronalaženje posla, ipak je logično da tražim ljude iz svog grada i nekakve bliže okolice. Najveća moja želja je da poslovi nekako budu gurali dalje, da me zaposli neko na bilo koji način, kako god zna i umije.